Ćao svima i dobrodošli u naš novi video. Danas pravimo veganske okruglice i pire krompir, pa ostanite s nama. Evo ovako, znači imate link na tajnizdravlja.com, ali ću vam ja staviti i dolje link u opis videa od ovog recepta. Ja sam pravila duplu smjesu, tako da sve što imate ću poduplati u onom receptu. Znači, jedan luk, 4 češnja češnjaka izblendamo. Stavimo 2 šalice kuhanog graha. Ovdje sam prije tog izblendala 1 šalicu zobenih pahuljica, pola šalice suncokretovih sjemenki i 4 žlice lanenih sjemenki. To ćemo sve ubaciti i ubacujemo začine. 2 žličice origana, 1 žličica mljevenog kumina, međutim, ja ga nisam izmjela, ali nema veze. Može ići i ovako. Stavila sam 1,5. 1 žličica crvene paprike. 1 žličica soli, mislim da će mi čak 2 biti previše, tako da ćemo staviti 1,5 žličicu soli. 1 žličica luka u prahu i 1 žličica papra. Zobene pahuljice će upiti tu tekućinu od graha, tako da bude dovoljno čvrsta smjesa. Ja sam grah skuhala sinoć u ekspres loncu, a možete koristiti grah iz konzerve, ja baš ne volim koristiti taj grah iz konzerve, nego uvijek pravim svoj grah. Namočim ga noć prije i onda ga samo skuham. E tako. Imamo jednu novu stvarčicu, a to je Delimano air fryer, odnosno friteza na vrući zrak. Pa ćemo ovog puta probati kuglice praviti u air fryeru. Pa ćemo tu poslagati. Inače sam ja njih malo popržila pa onda pekla u pečnici, ali baš me zanima kako će ispasti u air fryeru. Evo ovako, napravite jednu kuglicu i to ćemo tu sve poslagati. Sigurno će biti top. Napokon sada mogu praviti pommes frites, neke stvari koje nisam jela jer nisam ništa htjela peći, niti nemam fritezu. I ne volim baš peći u ulju, tako da im je ovo sada top. Napokon mogu jesti pommes frites. Evo, poslagala sam kuglice, to vam ovako izgleda, sada ću staviti. Imate nekoliko programa. Program za odmrzavanje, za pommes frites, pečene krumpiriće, to je pekarski krumpir, chicken nuggetse, meso, ribu, biskvite i za odmrzavanje. E sada mi ćemo ovako program odabrati, a to će biti chicken nuggetsi. I on će nam sve dalje govoriti, znači peče se na 180 stupnjeva, 10 do 14 minuta, vidjet ćemo kako će ispast. I ovako, sada pravimo umak. Tu smo dodali sos od rajčice, 2 žlice. Inače bi trebalo ići vrhnje za kuhanje, ali nemam ga tu, pa sam stavila biljno mlijeko i vodu. Čekamo sada da to provrije, pa ćemo dodati začine. Evo, javio mi je air fryer da okrenem kuglice, pa ću to sada napraviti. Izgledaju za sad pre dobro, baš takve i trebaju biti. Evo, dodali smo začine. Svi začini će vam biti dolje u opisu videa. Uglavnom ide kurkuma, origano, šećer kokosovog cvijeta,
muškatni oraščić, sol, papar, crvena paprika, ide dosta začinu i to je više onako indijsko jelo. Glavni začin je kari, međutim ja nemam trenutno kari, ali nema veze. Jednostavno ćemo napraviti bez njega. To vam je tako, nekad jednostavno morate izostaviti neki začin i sve jedno ispadne dobro. Tako da, bez sekiracije. Umak je gotov, izgleda savršeno. Nisam na kraju stavljala agar-agar kao što je u receptu jer ovo se baš dobro zgusnilo, tako da čak i bez agar-agara i bez vrhnja za kuhanje. Znači, kuglice, okruglice su top. Baš takve trebaju biti, onako hrskave. Znači, hrskave izvana, a sočne iznutra. Ovaj umak vam je jako začinjen, tako da se njega samo malo stavi. Ovo ćemo sada sve ubaciti u umak. I za kraj ćemo još nešto napraviti. Neće mi stati sve, ali dobro, evo. I za kraj ćemo malo dekorirati s peršinovim listom. Mislim, nije samo dekoracija, super se i slaže uz ovaj umak. I poslužit ćemo uz pire krompir i salaticu. Razgovarati o tome što je cirkadijalni ritam i zašto je on važan. Cirkadijalni ritam dolazi od latinske riječi circa, što znači okolo ili otprilike, i diem, što znači dan. To su neki ritmovi, odnosno neki mali biološki satovi u našim tijelima koji nam govore kada je pravo vrijeme za što i oni mogu biti pod našom kontrolom. Cirkadijalni ritmovi su stvarni biološki procesi koji se događaju tijekom svakog sata u našem organizmu, kod biljaka i kod životinja. Ako ste se ikad pitali kada je najbolje vrijeme za jelo, za vježbanje i za spavanje, u ovim ritmovima ćete upravo naći odgovor. Oni su svi međusobno povezani i totalno su pod našom kontrolom, tako da ako poremetimo jedan od tih ritmova, oni će djelovati na drugog, na drugi i na treći ritam. Istraživanja su također pokazala da ritmovi prehrane, spavanja i treniranja mogu utjecati na dugovječnost i optimalno zdravlje. To je nešto čemu svi težimo, pa bilo bi dobro uskladiti te naše ritmove i saznati kada je najbolje vrijeme za spavanje, za treniranje i za jelo. Pa krenimo od spavanja. Najbolje vrijeme za spavanje je između 22 sata i 6 sati ujutro. Čak bi idealno bilo i 21 sat. I naravno treba spavati od 7 do 9 sati za osobe koje su iznad 18 godina. Djeca i tinejdžeri trebaju i malo više. U prošlosti ljudi su obično išli spavati kada padne mrak i dizali se kada svane sunce. Danas, nažalost, to nije tako. U zoru prirodno prestajemo proizvoditi melatonin, pojavljuju se neki zvukovi u okolini, zvukovi ptica, zvukovi životinja. Također svjetlost dolazi do naših očiju i tada se prirodno budimo. U zoru dolazi do porasta tjelesne temperature, povećava se razina kortizola, a razina melatonina se smanjuje i tako se prirodno budimo. Bilo bi idealno spavati u zamračenoj prostoriji, također je jako bitno tijekom dana boraviti na što više prirodnom svjetlu, znači vani ili pored prozora. Prostorija u kojoj spavamo treba biti što mračnija, hladnije tjelesne temperature i bez buke. Što se tiče prehrane, naše tijelo različito probavlja hranu u različitim dijelovima dana, tako se i teško probavljiva hrana najbolje probavlja u prvoj polovici dana i što više odmiče
i što se više približavamo vremenu za spavanje, to naše tijelo teže probavlja hranu. Tako da bi bilo idealno jesti najmanje 2-3 sata prije odlaska na spavanje, znači možda večerati oko 6 sati i poslije toga više ništa ne jesti, jer će nam to poboljšati san. Također je jako važno kada vježbamo. Istraživanje je pokazalo da je idealno vrijeme za vježbanje ujutro ili kasno poslije podne. Znači ujutro su najveći otkucaji srca, pa tako znači pola sata do 2 sata prije izlaska sunca ili nakon izlaska sunca je idealno vrijeme za vježbanje. Posebno za aerobnu aktivnost, znači hodanje, trčanje, plivanje, vožnja biciklom, bilo što od tog tipa i naravno najviše pod dnevnim svjetlom. Tako da ako to radite u teretani, bilo bi dobro da budete negdje pored prozora, nemojte otići u najmračniji kutak teretane jer je jako važno ujutro čim prije biti na što više dnevnom svjetlu. Još jedno idealno vrijeme za vježbanje je sumrak ili kasno poslije podne, počevši od 15 sati pa sve do večera. Zato što u to doba mišićni tonus počinje rasti, pa je to idealno vrijeme za neke vježbe snage ili intenzivne vježbe. Također, funkcija mozga je najbolja u tom vremenu, što je dobro za vježbe koordinacije. Kardiovaskularna učinkovitost i snaga mišića je najviša oko 17 sati, a krvni tlak je najviši oko 18 sati. Pa s tim nekako treba imati na umu i odraditi treninge. Vrlo je bitno da treniramo otprilike uvijek u isto vrijeme kako bi tijelo se na to naviklo i znalo se već pripremiti da je dolazi vrijeme za trening. Također, ako imamo dva tima koji su otprilike podjednaki u znanju i vještinama, zanimljivo je promatrati kako ako neko leti iz jedne vremenske zone u drugu i kod njih je, na primjer, podne, a kod domaćeg tima je, ajmo reći, 17 sati, taj domaći tim ima veću šansu za pobijediti samo s time što je ostao u svojoj vremenskoj zoni i što je kod njega 17 sati i što su mi se mišići već adaptirali na to. A ovaj tim gostujući koji dolazi kod njega je možda podne i nije idealno vrijeme za vježbanje. Tako da i to je jako zanimljivo promatrati. U svakom slučaju važno je da otprilike u isto vrijeme idete spavati svaki dan, u isto vrijeme jedete obroke svaki dan i u isto vrijeme trenirate. Naravno to ne mora biti nužno u minutu, ali otprilike da tijelo već zna i da uskladi svoj cirkadijalni ritam kako sa prirodom, tako i sa samim sobom. Tako da eto, nadam se da vam je ovo bilo zanimljivo. Ostavit ću vam dolje link od ovog teksta pa da malo možete i više pročitati u vezi toga. Ima i cijela knjiga napisana o tom, mogu vam ostaviti dolje link i za nju. Pa eto, idemo dalje u dan. A sada idemo malo u džir prošetati.